Poštovani gledatelji, dobrodošli u Život i zemlju. U današnjoj emisiji razgovarat ćemo o ulaganjima u poljoprivredi, a kojih je prošle godine bilo više od 50 milijuna eura. Ukazat ćemo i na problem PFAS pesticida u voću i povrću, koja su sve manje rijetka, a pozitivna vijest o znatnom porastu površina pod ekološkom proizvodnjom u Hrvatskoj. Za poljoprivredu je lani izdvojeno više od 50 milijuna eura. Također je zabilježen 121 OPG manje nego godinu ranije. Samo su neki od podataka iznesenih na temu stanja u poljoprivredi u sklopu održane županijske skupštine. Više detalja u nastavku. Pozitivni pomaci u poljoprivredi su vidljivi. Zaključak je nakon održane 24. sjednice županijske skupštine. Međutim, neki problemi i dalje nisu riješeni. Oko 120 obitelji, odnosno oko 120 poljoprivrednika u 2023. godini je manje upisano. Ja bih evo samo zamolila da mi se objasni kako to tumačite, zbog čega je to došlo, zašto je do toga uopće došlo. To je trend evo koji je primjeren dakle cijelom svijetu, cijeloj Europi i Hrvatskoj, dakle ko su ti 121 OPG, dakle, koji su manje u odnosu na 31.12.2022. Dakle, to su oni nositelji, dakle, do juče koji danas više nisu živi. To su oni koji su godine učinile da su jednostavno od poljoprivrede kao pretežite djelatnosti morale dići ruke i priznati da to više ne mogu raditi. Tu je eventualno i neko mlado gospodarstvo, dakle, koje svoju egzistenciju pokušava naći negdje u nekoj drugoj destinaciji. Ono što je po meni puno, puno bitnije i važnije, da se ta globalno razina ili intenzitet proizvodnje održava ili, rekao bi, čak u nekim segmentima i povećava. Izvješće o stanju u poljoprivredi u 2023. godini na području Brodsko-posavske županije bila je jedna od točaka dnevnog reda. Ovo izvješće zapravo otkriva da smo još uvijek županija suho vratarenja, obzirom da je od ukupno službeno upisanih 65.000 hektara obradivih površina u ARKOD, odnosno u upisnik korištenja poljoprivrednog zemljišta. Dakle, velikih 57% ili 32% su zapravo kulture suhog ratarenja, odnosno žitarice. U čemu je Hrvatska, ističe, samodostatna? Situacija je nešto drugačija kada je riječ o stočarstvu. Dvije naše najglavnije komercijalne grane, to su mljekarska proizvodnja ili proizvodnja mlijeka i svinjogojska proizvodnja, uspjele su zadržati i, rekao bi, blago povećati nivo proizvodnje iz 2022. godine. Dakle, u proizvodnji mlijeka je to 118 proizvođača koji su prošle godine proizveli 11 milijuna litara i gotovo tu proizvodnju zadržali na razini godine ranije. U svinjogojskoj proizvodnji, bez obzira na značajno otežane uvjete poslovanja, a koje je naložila afrička svinjska kuga, dakle, s kojom smo se borili od 26.6. do 15.12. Dakle, bilježimo i dalje povećanje broja tih krmača pod kontrolom proizvodnosti. Zašto su one bitne i važne? Zato što su one zapravo pretpostavka stvaranja tržišnih viškova u svinjogojskoj proizvodnji. Razgovaralo se i o isplaćenim potporama i poticajima u poljoprivrednoj proizvodnji. Preko 53 milijuna eura isplaćenih iz različitih europskih fondova se zapravo da iščitati, evo, to povećanje i ta konsolidacija stanja u primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji. I evo moja zadnja rečenica, dakle, dobro dolazi ova analiza FINA, dakle, za gospodarstvo i poduzetnici poljoprivrede, zapravo, koji su obveznici poreza na dobit, dakle, vide se u ovoj konsolidiranoj dobiti, naime njih 126, dakle, ostvarilo je 72 milijuna konsolidirane dobiti, a u svome poslu upošljavali su oko 950 ljudi. Ova točka dnevnog reda je sa 20 glasova za i 14 suzdržanih većinski usvojena. Zabrinjavajući podaci najnovije analize prisutnosti pesticida u voću i povrću.
udio kontaminiranih proizvoda u 7 godina narastao za više od 500%, odnosno potrošači su danas 5 puta više izloženi štetnim kemikalijama u voću i povrću koje konzumiraju. Znaju li potrošači što sve u organizam unose kroz hranu? Podaci posljednjih istraživanja količine štetnih pesticida u voću i povrću su zabrinjavajući. U Hrvatskoj je u tih 7 godina koliko se pratilo, znači od 2014. do 2021. udio voća koje je kontaminirano PFAS pesticidima poraslo za 5 puta, znači 534% usporedbi s europskim prosjekom od 220% recimo. Tako da ovo je za Hrvatsku ekstremno veliki porast PFAS pesticida i ostataka PFAS pesticida u voću. Proveli su više analiza, jedna od kojih je i ona o prisutnosti PFAS pesticida u voću i povrću. Primjetna je razlika kontaminacije, napominje, između domaćeg uzgoja i uvoza. U Hrvatskoj PFAS pesticidi su otkriveni u 8% svih uzoraka, konkretno u jabukama, kada su analizirane jabuke, u 15% uzoraka su nađeni ovi pesticidi, kod dinja u 10%, a kod jagoda u 10% uzoraka. Tako da, nažalost, izloženi smo i u Hrvatskoj. Što se tiče uvoza, 22% voća koje je uvezeno je sadržalo ostatke PFAS pesticida. Za jagode je to bilo 54%, za breskve 50% i za banane 28%. Takve kemikalije vrlo dugo ostaju u okolišu, ističe, a mogu završiti i u pitkoj vodi. Osim provođenja ovakvih analiza, potrošači ne mogu znati o kakvoj se kontaminaciji radi. To su spojevi koji su umjetno napravljeni, to su perfluoroalkilne tvari i polifluoroalkilne tvari, zajednički se nazivaju skraćeno PFAS. I koriste se u vrlo širokom spektru proizvoda, potrošačkih proizvoda i u industrijskoj primjeni od 50. godina prošlog stoljeća. Ti PFAS spojevi su vrlo popularni, ima ih u vodootpornim materijalima, vatrootpornim materijalima, u lijekovima, a ono što nas zanima je njihova upotreba u pesticidima. Stoga potrošače pozivaju da obrate pažnju i češće kupuju voće i povrće iz ekološkog uzgoja. Korištenje ovakvih pesticida bi, napominje, ipak bilo dobro konkretnije regulirati u proizvodnji hrane. Moraju se provoditi stroge kontrole. Ovdje je veliki problem činjenica da se te kontrole ne provode i također je veliki problem regulacije ovih pesticida, zato što PFAS spojevi, oni su recimo, neki od njih su zabranjeni za korištenje u posuđu, u proizvodnji odjeće, ali njihova upotreba nije zabranjena za korištenje u pesticidima. Udruga Zemljane staze je članica Pan Europe grupe, a analiza se temelji na službenim podacima iz nacionalnih programa praćenja ostataka pesticida u hrani u zemljama članicama Europske unije. Vjerujemo da tu industrija pesticida ima snažan utjecaj i da naši poljoprivrednici nemaju sve potrebne dostupne informacije o tome kako uzgajati hranu bez pesticida. Mi imamo jako dobru predodžbu o tome kako se to može napraviti bez pesticida, kako se hrana proizvodi bez pesticida, počevši sa agronomskim mjerama, nastavno sa nadzorom, sa ranom intervencijom, biokontrolom. Tek kada ekološki prihvatljivi oblici zaštite bilja ne uspiju, zaključuje, proizvođači bi trebali posegnuti za štetnim pesticidima. Hrvatska bilježi najveći rast površina pod ekološkom proizvodnjom u EU u razdoblju od 2012. do 2022. godine, objavio Eurostat, dodajući da su na razini EU one dosegnule 16,9 milijuna hektara. Više detalja u nastavku. U Hrvatskoj se ekološka proizvodnja prvi put spominje tek 2001. godine. Danas unutar Europske unije sudjelujemo u trenutnom programskom razdoblju do 2027. godine, a ekološka proizvodnja je strogo kontrolirana. Bez mineralnih gnojiva, bez pesticida, samo s određenim sredstvima koja su unaprijed navedena. Vi imate dosta stroge kontrole. Prve dvije godine vam je prelazna ekološku,
Dakle, od jedne zemlje gdje ste imali sve te kemijski način obrade, prve dve godine imate prelaz i onda ostale tri godine imate održavanje ekološke proizvodnje. Unatoč tomu, Hrvatska u Europskoj uniji bilježi najveći rast površina pod ekološkom proizvodnjom i to od 306%, ali nameće se pitanje zašto bi građani više platili proizvod samo zato što ima naljepnicu ekološke proizvodnje. Uvijek dobijemo nekakvu povratnu informaciju u smislu baš je to sad tako, ja ću sad njemu dati više novaca, a ko zna čim on zaljeva ili ne znam ti nija. Naravno, kad bi imali nekakvo više povjerenje u cijeli taj sustav i kontrole i svih tih, to bi bilo puno lakše. Mi ne shvaćamo da kad kupujemo jeftino, neko negdje u tom lancu je platio tu cijenu. Da li je to bio okoliš, da li je to bio izrabljivani radnik, da li je to bio... Dakle, neko negdje je vama uspio to dovesti u lanac pod malom cijenom, ali neko ju je platio. Sve je veća svijest građana, ističe da s podržavanjem ekoloških proizvoda podržavaju i poljoprivrednike, ali i pomažu očuvanju prirode. Očuvajući tu organsku tvar tlu, očuvajući tu vodu, očuvajući sve to, dajemo mogućnosti sljedećoj generaciji poljoprivrednika da to isto rade. Jer mi imamo ogromnih problema, recimo, sa plodnosti tla, koja je sa svim tim godinama mineralnih gnojeva se jednostavno izgubila tu svoju vrijednost. Tako da tu postoji, postoji određena cijena, ali postoji puno ljudi kojima je to bitno. Iako se zajednička poljoprivredna politika na razini Europske unije temelji na ovakvim idejama, mnogi poljoprivrednici iskazali su svoje nezadovoljstvo istom. Vrijeme one poljoprivrede koja je ono takozvana zelena pustinje, mi to zovemo, dakle koje su monokulture, koje su smišljene samo zato da iskoriste što više u što kraćem trenutku, to je vrijeme prošlo. Ja smatram da je i na nama kao udrugama i na nadležnom ministarstvu da se upremo u to da je to sve naš zajednički cilj, da to ne radimo zato što samo nama Europa to rekla tako, nego da to radimo zato da generacije koje dolaze mogu to isto raditi dalje. Unatoč tomu što se javio veliki otpor među poljoprivrednicima, kaže, nema razloga za podjele. Mi radimo na terenu sa poljoprivrednicima. Dugo godina smo i Bedjer baš radio kao poljoprivrednik, dakle i uzgajao stoku i obrađivao zemlju. Mi znamo šta je to biti u tim cipelama, međutim, mislim da je taj neki jaz između konvencionalnih poljoprivrednika i ekološki s jedne strane, ili oni koji uzgajaju izvorne pasmine, ili nepotrebno velik. Dakle, nemamo tu prave poljoprivrednike i hobiste. Svi smo mi dio jedne priče koja proizvodi hranu. A uz proizvodnju hrane, zaključuje, ne trebamo ostaviti negativni utjecaj na našu zemlju, vodu ili klimu. Ovime smo stigli do kraja današnje emisije Život i zemlja. Ostanite uz program Slavonsko-brodske televizije. Lijep pozdrav!